Ja sam Andre. I ja sam Naomi. Mi idemo u osnovnu školu Vinceslava Novaka i pohađamo učeničku zadrugu Listek. Danas ćemo vam predstaviti naš proizvod. To je držač za svijeće, to jest lučice koji je obložen pistacijama. Dakle, koristit ćemo pitraku, svijeće naravno, škare, pistacije i papir. Prvi korak je uzeti papir i staviti na papir te ocrtati krug okolo. Izrežite krug. Dok Naomi reže krug za postolje, ja ću vam ispričati nešto o našoj zadruzi. Zove se Listek, da bi prenijela neku emociju i osjećanje o ekologiji. Općenito, ovo sve što mi radimo su ekološki, se mogu reciklirati materijali i nisu jednokratni. Naša zadruga začela je sa Veljkom Stančin 2001. godine. Iste godine smo otišli na državno natjecanje. Sad kad smo izrezali krug, ćemo uzeti lučicu i staviti na sredinu i ocrtati mjesto za lučicu. To otprilike ovako treba izgledati. Imamo krug koji smo ocrtali olovkom oko lučice, da kasnije znamo oko njega lijepiti pistacije i kad trebamo stati da bi nam lučica stala u sredinu stola. Korak nam je potrebno vruće lijepove i pistacije. Ćemo krenuti sa vanjskog ruba i kanapiti pistacije u krugu. Znači, sada kad smo zalijepili prvi krug pistacija, krećemo lijepiti drugi krug neposredno ispred ovoga, koji će biti blago naslonjen na ove pistacije, tako da dobijemo kut kao da izgleda kao cvijet koji se otvorio. Znači, sada kad smo zalijepili drugi red, opet ćemo raditi sljedeći red dok ne dođemo do ovog kruga u sredini. I pripazite da ste oprezni s vrućim lijepavom da se ne opečete. Ovo je naš finalni proizvod. Tu je rupa koju smo ranije ostavili pomoću lučice i olovke. U nju ide lučica. Nadam se da vam se svidio naš proizvod. Doviđenja!